I pozdrav svima, pred nama su kvalifikacije za Europsko prvenstvo u nogometu koje će se održati 2020. godine, pa ću danas lagano proći po skupinama i reći neku svoju prognozu i analizu. Evo, za početak imamo skupinu A, tu se odmah ističu Englezi kao favoriti broj 1, dok ostale reprezentacije Češka, Bugarska, Crna Gora i Kosovo svima bi dao izgled da mogu izboriti drugu, a i treća pozicija vodi u dodatne kvalifikacije, tako da ni jedna od ovih reprezentacije nije bez šanse. Znači, Engleska je izraziti favorit, dok ove ostale reprezentacije mogu izboriti makar taj baraž, treće mjesto. Česi se tu ističu kao možda bolja reprezentacija od ovih ostalih, međutim ove sve reprezentacije su tu mi negdje podjednake kvalitete i ovo će biti vrlo zanimljiva skupina A. Znači, Englezi favoriti broj 1 bez premca, a ovi ostali bit će tu borbe. Skupina B, tu se isto Portugal izdvaja kao prvi favorit i najozbiljniji kandidat za broj 1, dok će tu bi stavio Srbija i Ukrajina će se boriti za tu drugu poziciju, znači ko će ići direktno, a ko će ići u baraž. Litva i Luksemburg su dosta slabiji, mislim da neće tu raditi nikakve probleme. Skupina C, Nizozemska i Njemačka, to su prva dva mjesta. Nizozemci su odlično odigrali ovu Ligu nacija, polako se dižu, nije bilo na zadnja par natjecanja i vrijeme je da se i oni kvalificiraju. Sada mislim da Njemačka će tu biti broj 1, Nizozemska broj 2, dok za broj 3 najveći favorit Sjeverna Irska, jer Estonija i Bjelorusija nisu na tom rangu. Skupina D, tu su Švicarci, Danci, Republika Irska. Ovo će biti vrlo zanimljiva skupina. Švicarci se ističu malo iznad svih, međutim Danska je vrlo neugodna. Sjetimo se na svjetskom prvenstvu, skoro je Hrvatsku izbacila, malo je falilo. I Irci koji uvijek igraju taj nezgodan nogomet. Tako da bi ovdje bi stavio, za prvu poziciju će se boriti Švicarska i Danska tu. Irska će, mislim, izboriti baraž jer je kvalitetnija od Gruzije, a pogotovo od Gibraltara. Evo, skupina E, tu je Hrvatska. Mislim da je Hrvatska glavni favorit po kvaliteti i po svemu, a sada vidit ćemo da li će to tako i biti. Znamo da imamo uvijek problema u tim kvalifikacijama, da se mučimo. Međutim, ovaj puta je skupina po našoj mjeri i mislim da tu ne bi trebali imati problema. Ako nećemo biti prvi, bit ćemo drugi sigurno. Tu su Vels, Slovačka, Mađarska, Azerbejdžan. Ne znam, stvarno tu isto izjednačena skupina. Možda čak ovaj puta bi pikirao da će Mađari konačno se plasirati. Konačno da će nekako kontinuitet, jer su bili i na zadnjem europskom prvenstvu. I mislim da je vrijeme da se i oni lagano dignu, jer su stadione se modernizirali i digli su na jedan viši nivo i sad treba to samo nastaviti rezultatima. Wales, vidit ćemo sve kako će igrati Gareth Bale. Slovaci, po meni ništa posebno, međutim mogu biti neugodni ako ih se pocijeni. Skupina F, ovdje su Španjolci prvi favoriti bez dileme ikakve, dok za drugu poziciju će se boriti po meni Švedska i Rumunjska. To su dvije reprezentacije koje vidim u toj borbi za drugu poziciju. Norvežani po meni tu su ipak slabiji od Švedske i Rumunjske. Farski otoci i Malta tu su outsideri i služit će samo za pumpanje gol razlike. Skupina G, ovdje po meni je najslabija skupina od svih. Tu jedino Poljaci bi trebali biti sigurni kao broj 1, dok za broj 2 će se tu tući Austrija, Slovenija, Izrael, pa možda čak i Makedonija. Definitivno najslabija skupina i mislim da ovdje je svašta moguće za tu poziciju broj 2, jer Poljaci bi trebali, stvarno imaju kvalitetu, pogotovo u napadu, biti tu broj 1.
Skupina H, tu je Francuska, naravno svjetski prvak, europski viceprvak, favorit broj 1 bez premca. Rekao bi tu broj 2 da će biti Turska i u za baraž da će se boriti Island i Albanija. Islandu blaga prednost, međutim i Albanija nije za podcijeniti. Moldavija i Andora tu je samo za nabijanje te gol razlike. Skupina I, tu su Belgijanci i Rusi glavni favoriti, znači 1 i 2. Ne vidim ko ih može ugroziti, ovo ostalo su sve puno slabije reprezentacije. Znači Belgijanci broj 1, Rusi broj 2, a ne znam, tu Škoti vjerojatno će ići u taj dodatni baraž. Skupina J, zadnja skupina. Ovo je vrlo zanimljiva skupina. Ovdje tu Talijani jesu na papiru favoriti, međutim ne bi se zakleo da će oni baš biti broj 1. Ne bi se začudio kad bi Bosna ovdje otišla na broj 1. Jer Talijani ne igraju dobro u zadnje vrijeme i svašta je moguće u ovoj skupini. Tu su još i Finci koji se dižu i Grci koji neugodni mogu biti. Tako da ova skupina će biti vrlo zanimljiva i bez nekih izrazitih favorita. Svako tu može dobiti svakog po meni. Bosna je pod vodstvom Roberta Prosinečkom se jako digla, igrala odlično Ligu nacija i mislim da će biti opasna za svakoga baš. I za Talijane čak. Znači ovdje će biti vrlo zgusnuto i zanimljivo ko će otići direktno, a ko će ići u baraž. To je to. To je bila zadnja skupina. Nadam se da vam se svidjela moja analiza, da se slažete s njom ili ne. Nastavit ću dalje snimat. Podržite moj kanal i vidimo se opet. Pozdrav svima od Markonea.